Vjeruj u ljubav, jer ljubav je sve. Vjeruj u ljubav, ne živi bez nje. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju. Vjeruj u ljubav i dobro i zlu. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju. Vjeruj u ljubav, u dobro i zlu. Daj mi svoju ruku sad, neka ljubav veže nas. Daj mi svoju ruku sad, kao jednak cvijet. Daj mi svoju ruku sad, prava ljubav je uz nas. Nek nas vodi u sretni. 12. ožujka 1991. godine u Supetru od oca Zlatka i majke Marijane Ilić, državljanka Republike Hrvatske s prebivalištem u Supetru, ženik Jakša Bižaca, rođen 1. prosinca 1988. u Supetru od oca Milorda i majke Rite Bižaca, državljan Republike Hrvatske s prebivalištem u Supetru, i njihovi svjedoci Boris Kuzmanić iz Supetra i Antonela Utešić iz Supetra. Sande Mijić i Jakše Bižaca utvrdila sam da nema zapreka za sklapanje pravovaljanog braka. Malo ih ohrabrite. Dragi mladenci, u ovom dijelu postupka sklapanja braka upoznaš vas sa tim pravima i obvezama koje vas očekuju tijekom zajedničkog života. Danas činite važan korak u vašem životu, jer je brak, životna zajednica, žene i muškarca i od najveće važnosti za obiteljski život kao temelj svakoj društvenoj povezanosti i napretka. Brak kao životna zajednica uređena je zakonom. Obiteljskim je zakonom određeno da su bračni drugovi u braku ravnopravni, da su dužni jedno drugome biti vjerni, uzajamno se pomagati, međusobno poštovati i održavati skladne, bračne i obiteljske odnose. Bračni drugovi sporazumno određuju mjesto stanovanja, sporazumno odlučuju o rađanju i podizanju djece, koji obavljaju poslova u obiteljskoj zajednici, a svaki bračni drug samostalno odlučuje o izboru svoga rada i zanimanja. Molim da ustanete. Molim vas sada da nam postavljena pitanja ovdje pred vašim svjedocima. Odgovorite. Pristajete li vi, Sanda Mijić, na sklapanje braka sa ovdje nazočnim Jakšom Bižacom? Pristajete li vi, Jakša Bižaca, na sklapanje braka sa ovdje nazočnom Sandom Mijić? Da. A nije nam pljesak. Mama, kako si ovo zavezala? Ja
zabranjene sve radnje potrebe za zakonski postupak sklapanja braka. Na temelju članka 19 stavak 2 Obiteljskog zakona objavljujem da je današnjim danom su Petrovskodne brak Vjeruj u ljubav i sačuvaj. Vjeruj u ljubav, u dobro i zlu. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju. Vjeruj u ljubav, u dobro i zlu. Daj mi svoju ruku sad, neka ljubav veže nas. Daj mi svoju ruku sad, kao jednak cvijet. Daj mi svoju ruku sad, prava ljubav je uz nas. Nek nas vodi u sretni. Službeno muž i žena.
ima stigne i nože. I još jedna torta i nože. Mi ćemo malo pomoći da vam tu tortu. Rastiću ga da bi svi dobili po nomadu. Evo ga, Nožina je pobjega, skoro je pobjega. Ajmo nož u ruke, skupa ruke. A mi ćemo vam pomoći brojiti skupa. Ajmo brojimo skupa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i reži! Evo još, po protokolu, lipo ime. Onda je dobro. Mislili smo da čovjek gleda trajt kad mu se ovako priši. Evo pijemo skupa, zdravlje. Lipo ime, mladenka, mladenka, ovdje živi. Lipo ime, Zada, Zada, ovdje živio. Mnogo ljeta, sretna bila, bila, mnogo ljeta, živila. Mnogo ljeta, sretna bila, bila, mnogo ljeta, živila. I sve
pričam o sebi, jer nikome ništa ne razumije. Al ne boj se samo, beštije ove, al beštija se život zove. Ne traži me, iako želiš da me nađeš. Ne spašavaj me, iako želiš da me spasiš.